Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Rijeka zdravlja. Ovo ćemo posvetiti glasu. Naime, nerijetko prvi kontakt sa nekom osobom ostvarimo telefonskim putem i na temelju glasa stvaramo dojam o osobi, a na temelju jedinstvene boje i visine glasa tu osobu kasnije i prepoznajemo. Stoga možemo reći da osobu prepoznajemo po njenom glasu isto kao i prema njezinom izgledu, te da je glas uz to presudan u stvaranju dojma osobi, ali i dio njezina identiteta. Jedinstvenost glasovnih karakteristika nerijetko se danas upotrebljava u glasovnoj biometriji umjesto korištenja lozinki i sigurnih pitanja za identifikaciju prilikom pristupa povjerljivim podacima. Uz to, glas je i osnovni komunikacijski alat koji koristimo od najranije dobi, svakodnevno kroz cijeli život. Zbog toga ga je potrebno njegovati i pravilno koristiti, a to ćete čuti u emisiji o tome kako sačuvati dobar glas, ali doslovno dobar glas, kako se o njemu brinuti, kako brinuti o zdravlju, higijeni i estetici glasa, govorit će danas u emisiji moji gosti. Ja pozdravljam docenticu doktoricu znanosti, gospođu Dijanu Maržić, vršiteljicu dužnosti pročelnice Zavoda za audiologiju i fonijatriju KBC-a Rijeka. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, Sandi. Hvala na pozivu. Sa nama je i profesor Darko Đekić, viši predavač na Učiteljskom fakultetu u Rijeci, sveučilišni nastavnik metodike glasbene kulture. Dobro večer. Dobro večer. Docentice Maržić, evo ja sam jedan uvod rekla, zapravo rijetko razmišljamo o glasu na ovakav način, pa je bilo zgodno našim gledateljima skrenuti pozornost zapravo koliko nas taj glas zapravo određuje. Ali glasom se vi zapravo bavite na vašem zavodu za audiologiju i fonijatriju na različite načine. Nažalost, nije samo stvar u estetici, tu su i ozbiljne bolesti. Tako je, Sandi. Evo, zaista, hvala na pozivu još jednom. Nedavno smo imali i promociju Svjetskog dana glasa, gdje na neki način obavještavamo i zapravo apeliramo o tome koliko je važno čuvati kvalitetu zdravlja, odnosno glasa, zdravlja u cijelosti kao cijelog organizma. Zavod za audiologiju i fonijatriju je zaista jedan zanimljiv po meni zavod zbog toga što djeluje multidisciplinarno. Unutar zavoda se bavimo identifikacijom i liječenjem i prevencijom sluha također, koji je preduvjet, znači dobar sluh je preduvjet da bismo mogli imati pravilan glas, odnosno izgovor, a također i detektiramo i liječimo i ravnotežu. A jedan poseban, zaseban dio je zapravo fonijatrija koja se bavi identifikacijom, liječenjem, prevencijom, odnosno u onom pravom smislu sveobuhvatnim liječenjem i praćenjem pacijenata koji imaju bilo kakav oblik disfonije. Tako da ne samo da se bavimo identifikacijom, već također bavimo se i rehabilitacijom, pogotovo što se tiče glasa, pa unutar Zavoda za audiologiju i fonijatru imamo i naše suradnike, to su logopede koji su oni izuzetno, izuzetno važni u tom dijelu rehabilitacije. Lijepi uvod, zaista hvala vam na lijepom uvodu. Ja često počnem studentima upravo tako jedan uvod o tome koliko je glas jedna osobnost i koliko je jedna originalnost koju treba njegovati, a to je Jureka Štelan koji kaže kao što u školjci struje, duboke morske struje, tako se u ljudskom glasu očituje ljudska priroda. Zaista identitet koji treba njegovati, treba ga sačuvati, treba voditi brigu o njemu, nije tek tako kad mi zaista pomislimo, započeli smo govoriti, pa samo su uključene glasnice. Cjelokupni organizam je uključen i zbog toga je on zaista cjelokupan. Kada govorimo o glasu i tom dijelu zapravo problematike kojom se bavite, najčešći problemi koji su? Najčešće su pacijenti upućeni nama zbog disfonije. Zaista je vrlo važno dobro detektirati i procijeniti koji oblik disfonije se radi. Da li se radi o jednoj funkcionalnoj disfoniji ukoliko znači nema nekakvu organsku leziju u području grkljana ili organskoj disfoniji, znači ukoliko ima bilo kakvu promjenu unutar grkljana koji zapravo ima svoje tri etaže, pa zavisno o tome u kojem dijelu grkljana je smještena patologija, razlika je u tome u kliničkoj slici. Zato zapravo važno je pravilno identificirati, odnosno etiologiju učiniti disfonije. Često zaista upućujemo i u suradnji sa Nastavnim zavodom za javno zdravstvo smo radili istraživanje i registar za tumore javnog Hrvatskog nastavnog zavoda za javno zdravstvo upućuje na to da u porastu su brojevi sa malignim oboljenjima karcinoma grkljana. Stoga i ovakve akcije zapravo ukazuju koliko je važna prevencija i neophodno je naglasiti i više struko da nakon 2 do 3 tjedna, 4 maksimalno nakon disfonije definitivno treba uputiti pacijenta na dobru dijagnostičku obradu koja zapravo smatra se pod time što podrazumijeva. Znači, dobar
pregled, znači laringoskopija, koji danas, zahvaljujući dobroj modernoj tehnologiji, izuzetno dobro može vizualizirati promjene i sa velikom sigurnošću ukazati da li se radi, kao što sam prethodno rekla, o funkcionalnoj disfoni koja zahtjeva apsolutno konzervativno liječenje, odnosno nastavak terapije od strane logopeda, ili zahtjeva nekako drugo liječenje u smislu kirurškog liječenja, ukoliko je to naravno benigna promjena ablacija, ukoliko je maligna promjena, uzimanje probnog uzorka, identificiranje u kojem obimu, znači stadij, učiniti kvalitetan i pacijenta tada uputiti u onom pravom smislu liječenja, da li nekakvog opsežnog ili parcijalnog zahvata, ili će trebati još poslije nekakvu definitivnu terapiju u smislu radiokemoterapije, ali opet nakon te završene terapije zahtjeva i brigu i rehabilitaciju glasa govora, a ponekad kod totalne laringektomije i rehabilitaciju gutanja i njuha kao posebnog jednog osjetila koje treba rehabilitirati kod takvih pacijenata. Recimo što, disfonija je promuklost? Disfonija, tako je, promuklost. To je zvučni simptom. Znači, to je simptom koji nam ukazuje na određeno oboljenje koje mi moramo utvrditi, odnosno potvrditi, odnosno dijagnosticirati pravilno. Zato je to izuzetno jako bitno. E sada tu, osim znači vizualizacije, pacijenta upućujemo na spektralnu akustičnu analizu glasa, što nam omogućuje taj program, jedan softverski, omogućuje nam zapravo analizu ili objektivizaciju onih nečujnih fenomena u glasu koje mi ne čujemo prostim uhom, ali nam tako spektralna analiza razlučuje i zaista u onom smislu praćenja ili feedbacka od strane pacijenta je jako korisna dijagnostička metoda, pogotovo kod ovih, znači, disfonija ili promuklosti koje se očituje, znači, u promjenu intenzitete i kvalitete i visine glasa. Naravno da zaista moramo ponekad moramo pratiti pacijenta zajednički i u suradnji sa logopedom i zajedno sa fonijatrom. Tako da zaista mislim da je to sveobuhvatno i nikako ne bih htjela da pacijenti nekako površno shvate samo je to stvar glasnica. Niz oboljenja koje mogu dovesti do disfonije ili do promuklosti koja je samo simptom. Uh-huh. Na koji način možemo mi sami utjecati na to da očuvamo zdravlje, dakle kompletno zdravlje, ne samo estetiku glasa, o čemu smo. Kvaliteta, način života je definitivno izuzetno bitna. Evo kad sad imamo upravo, drago mi je da imamo i vodu, znači tekućinu, važno je uzimati dovoljno tekućine na dan, 2 litre minimum se mora uzimati tekućine na dan, no međutim važno je dovoljna količina sna, uvjet u kojem radimo. Recimo to ćemo biti poslovno sa profesorom Đekićem, ćemo naglasiti koliko je važno pravilni govor, ali kvalitetni uvjet, akustični nekakve uvjeti kojima netko radi. To je profesionalno 8 sati radno vrijeme. Da li je izložen nekakvim kemikalijama također. No, međutim, pravilna prehrana definitivno, ne samo za cjelokupan organizam, već također za kvalitetu glasa. Tu su posebne oboljenja laringofaringalni refluks, znači povrat kiseline u područje grkljana, nekako je kao takav je uvjetovan sa načinom prehrane, odnosno načinom života. Tako da zaista, a pušenje, alkohol kao naravno najčešći etiološki faktor i itekako uvjetuju da će sigurno u povećanom postotku uzrokovati nekako maligna oboljenja. Način govora, itekako pravilna uporaba glasa koja može naravno spriječiti nekakve benigne promjene na području glasnica, pogotovo kod profesionalaca, itekako važno. Zapravo, apsolutno naglašavam, način života ne samo za glasnice, znači cijelog organizma, a onda posljedično i za kvalitetu i zdravlje glasnica. Uh-huh. Prije nego što profesoru Đekiću dam riječ, evo samo da kažem zašto. Zanimljivo je zapravo u kojoj ulozi je on ovdje. On je viši predavač na Učiteljskom fakultetu u Rijeci, on je sveučilišni, dakle, nastavnik metodi glazbene kulture, ali dolazi u dvije funkcije. Naime, i sam je nastavnik, predavač je budućim nastavnicima i odgajateljima, predaje metodiku glazbe, ali i sam je glazbenik, odnosno točnije pjevač. Zapravo su to čak 4 spektra. Zapravo, vi ste se na neki način upoznali i počeli surađivati zahvaljujući profesorovom kontaktu s vama. Da, kažem da najljepše su one spontane, jednostavne trenuci, ali i potreba. Razumjeti, uočiti potrebu i zaista izrealizirati nekakav cilj koji ima nekakav važni cilj, a to je zaista edukacija i prevencija. Mislim da to definitivno trebao bi biti naglasak, je zapravo spojio profesora i mene, zapravo njegova želja da nekako potakne svoje učenike, odnosno studente, na pravilnu uporabu glasa. I u jednom zapravo slučajnom susretu u klinički bolnički centar, a i zaista mislim da evo danas smo bili na jednom prigodi
50 godina sveučilišta i shvaćamo koliko je važna ta otvorenost, znači jedna susretljivost, da zaista možemo surađivati i upravo ta potreba da se izrealizira na način da imate komunikacijske kanale kojima ćete i dobru naravno volju, da ćete ostvariti plan, to je ono što je nas dvoje jako dobro spojilo, tako profesor Đekić? I jako brzo smo sve razjasnili, definirali i dogovorili. Odlično. Ono što je zanimljivo, zapravo da učiteljski fakultet nema kolegi koji bi se bavio glasom u smislu prepoznavanja problema i djelovanja kod djece, odnosno učenika, ali i prevencije vlastitih poteškoća kao predavača. Nažalost, to je istina i to je realnost. Gdje studenti naši, dakle odgajatelji, i učitelji čuju nešto o glasu, to je na kolegiju metodika glazbene kulture. Koje vi predajete? To je dakle usput nešto, jer ja se moram kao nastavnik baviti drugom materijom. Što u nastavnom procesu, kako izraditi ovo, kako napraviti ovo, kako naučiti djecu, kako im nešto objasniti i pokazati. Ja? Ali oni zapravo na taj kolegij glasovno, reći ću i govorno i pjevanje i pjevački dolaze vrlo slabih znanja. Takav kolegi nažalost ne postoji i možda se i s ovom emisijom dogodi i pročuje, jer i doktorica Maržić i ja želimo samo glasno apelirati u javnosti da i odgoj i obrazovanje male djece bi trebalo biti u pravim rukama. Dakle, morali bi se svi odgajatelji i učitelji obučiti osnovnu edukaciju na svom studiju, jer on radi s djetetom u jaslicama, pa u vrtiću, pa dok dijete dođe u školu. Znači, on je puno izložen vanjskim institucijama, a malo je doma. Računamo da je dijete u vrtiću od 6:37 ujutro pa do 4:30 popodne. To je njegova smjena. Znači, on je u vrtiću i odgajatelj mu je sve. On mu je model govora, model ponašanja, model učenja. Od njega uči. Od kuće mislim da se događa nešto usput glede učenja. Konkretno je sve zapravo se odvija u predškolskoj ustanovi. Slična stvar je i kad dijete dođe u sustav obrazovanja, dakle u osnovnu školu. Evo ga, kreće nam od jeseni model cjelodnevne nastave, koji je u Rijeci, Bogu hvala, poznat već 50 godina. Dakle, dijete je na nastavi od 8 do 16 sati. Dakle, s kim je dijete? Dijete sa učiteljem, ne sa roditeljem. Znači, učitelj bi morao biti educiran da sve to prepozna, da prati, da može nekoga kontaktirati, zvati, savjetovati, uputiti dalje. Ali ako ne prepozna, ne može ni uputiti. I tu nam fali ta znanja kod studenata, da on zna prepoznati i uputiti roditelje i dijete što i kamo činiti dalje. E, upravo sam se na to htjela dovezati. Naime, evo, primjećujemo povećane potrebe za logopedima. Strašne su potrebe. A možda bi neke stvari nastavnici mogli, odgajatelji možda još i prije, prevenirati ili djelovati na to? Odgajatelji su prvi. U istinu su oni su prvi na udaru. Oni su prvi s kojima dijete boravi 8 sati. Minimalnih 8. Minimalnih, a čak i duže. Dakle, oni su prvi koji bi morali poraditi na tome. Oni su prvi, da kažem, koji bi s djecom morali pjevati jako puno. Nažalost, vi ćete danas proći kraj nekoliko vrtića, možete stajati sat vremena ispred jednog vrtića, potići sat vremena ispred drugog, pa ispred trećeg, pa u sva tri slučaja, ako čujete da su negdje pjevali, javite mi, molim vas. Ja ću doći odmah u taj vrtić da vidim gdje su ta djeca pjevala, jer im pjevanje pomaže da budu bolji i precizniji u govoru. Znači, pjevanje nije samo stvar zabave i psihološkog zadovoljstva. Tako je. Pjevanje je vrlo važan preduvjet. Iako nije zanemarimo ni taj dio. Tako je. Ali pjevanje je, vjerujte mi, vrlo važan preduvjet za dobro govornika kao dobro dijete da lakše izgovara glasove. Pjevanje mu tu pomaže, jer je s pjevanjem jako usko vezano disanje, vježbe disanja koje su vrlo važne. Dakle, mi sa vježbom disanja kod djeteta možemo osmisliti različite igre. A vjerujte mi da možete dijete, najći na dijete u prvom razredu osnovne škole,
koje ne može napuhati balon. Uh-huh. Jednostavno ne ide. Ali već je ih trebao to da on diše normalno, da ima kontrolu udaha, izdaha, da zadrži. To bi već trebalo biti i tekako razrađeno. Jednostavno vi djeci date balon. Od 20 djece u razredu, ako vam 5 učenika napuše balon, to je odlično. Znači, problem je disanje. A disanje je artikulacija, govor. Disanje nije rješeno, nije naučeno i postaju problemi. Postaju problemi u čitanju, postaju problemi zamaranja glasa i sve dalje slijedi jedno na drugo. Da, dakle, sve problemi u korijenu. Da, točno. Da. Onda će se zapravo generirati sve veći problemi. Jer... Da, mi smo zaista svjedoci da sve veći postotak djece imaju nekakav oblik oštećenja sluha. Uglavnom je to nekako blaže oštećenje sluha, jer su više, sve više pod utjecajem i tehnologije i pod buke. E sad, buka, vrlo je to važno identificirati da li dijete ima uredan sluh ili zapravo ima nekakve smetnje u sluhu, kako bi zapravo percepcijom sluha moglo pravilno zapravo i govoriti, odnosno izgovoriti. To je jedan od zapravo problema koji kod obrade djeteta koji je u logopedskom tretmanu definitivno moramo uvažiti i učiniti kompletnu obradu. Slažem se i ova javno zdravstvena akcija koju smo zajedno poduzeli sa Nastavnim zavodom za javno zdravstvo koja se naziva prevencija poremećaja glasa kod profesionalaca druge kategorije, znači to su budući učitelji, znači studenti, učitelji i odgajatelji, i itekako je važna ne samo da bi educirali naše studente trenutno, ali sutra odgajatelje i učitelje. Tom akcijom zapravo upravo smo učinili ovo što sam prethodno navela. Napravili smo vizualizaciju grkljana, snimili smo glas po tom softverskom metodom, znači spektralno akustičnu analizu glasa našim studentima, i u određenom vremenskom periodu kad nam se oni jave, a da nisu uvažili ove edukacijske preventivne metode, a pogotovo disanje, a pogotovo tehniku disanja, javit će nam se u određenom periodu, najčešće nam se javljaju odgajatelji, učitelji u razmaku vremenskom 10 do 15 godina, kada kompenzatorni mehanizmi ipak malo popuste i nivo glasnica na kojim se zapravo događa stvaranje glasa nije više u optimalnoj zapravo svojoj funkciji, već zauzmu nekakvi kompenzatorni mehanizmi i sve više se očituje zamor prilikom govora, definitivno jedna napetost u području prednje strane vrata koji zapravo dolaze nam sa takvim smetnjama, takvi profesionalci druge kategorije. Znači, ne samo da je cilj educirati njih kao naravno profesionalce, već zaista da ih educiramo kako pravilno koristiti, znači disanje. Naravno, izdisaj. Čovjek je razvio jedan organski sustav disanje za smislenu komunikaciju u izdisaju, presjecanjem te zračne struje zapravo se nastaje glas. Naravno, uvjetovano je i samozgom i sa nizom drugim organskim sustavima. I upravo disanje je osnova za stvaranje urednog boje glasa. Zajedno sa našim fakultetom, i hvala naravno jednoj divnoj inicijativi, ali cilj je ne samo njih educirati, već kako bi oni kod djece mogli prenositi, napraviti transfer znanja. I ono što je činjenica, kad mi pričamo o disfoniji, odnosno promuklosti, često najčešće mislimo na odrasle. Ne, disfonija se događa i u dječjoj dobi. Kod dječaka je izraženo u dobi od 4. do 6. godine zbog stvaranja vokalnih nodula. I zadebljanje glasnica. Tako je, zadebljanje glasnica. I najčešće nam djeca budu upućena na pregled od strane odgajatelja u vrtiću koji upozore roditelja, vidite nešto sa vašim djetetom, primijetila sam promjenu boje glasa, uputite ga liječniku i tome slično. Često zapravo je prvi onaj koji je primijetio i uputio i savjetovao roditelje na daljnje pretrage, preglede, edukacije, rehabilitacije, upravo odgajatelj. Zapravo mislim da taj transfer, znači najprije educirati korisnike, profesionalce koji će u svom poslu upotrijebiti ono što su educirani, raditi na prevenciji, znati kome kada se javiti, gdje mi u našem registru sada imamo zabilježen njihov spektralno-akustičnu snimku glasa, u nekom vremenu odmaku ćemo znati što se dogodilo i u kojoj mjeri se dogodilo, a s druge strane ono što je najljepše i što je ljepota vašeg zanimanja, upravo to znanje koje je naučeno od njih strane prenositi djeci, jer je to itekako bitno. Znači, metodu udisaja, izdisaja, znači i govora u izdisaju,
koju često ta djeca, pogotovo hiperkinetička djeca, koja su malo onako aktivnija, kažemo češće dječaci nego djevojčice, koje se javljaju nama sa problemom vokalnih nodula u dobi od 4. i 6. godine. Znači, ipak ćemo malo reducirati. Ne zahtijevaju oni operacijski zahvat, nekako operacijski tretman, ali zahtijevaju dugotrajno praćenje i rehabilitaciju. Zato mislim da to je jedan lijepi transfer znanja od vas koji ste to naravno uočili potrebu da educiramo buduće profesionalce, govornike druge kategorije. Nas koji smo tu naravno javna ustanova i uvijek na raspolaganju i sviđaju mi se uvijek ovakve ideje koje su zaista proizišle iz potrebe i onim krajnjim ciljem u konačnici da dijete koje možda nije bio u fokusu u onom datom prvom trenutku ima, a sutra naravno i djeca u školi, da, tako, imaju itekako benefita od cjelokupnog angažmana. Uh-huh. Mi smo naravno bili Ja bih samo spomenuo spektar, samo da možda javnosti isto obrazložimo. Dakle, suludo bi bilo da učitelj primarnog obrazovanja u prve 4 godine dok se on uči to dijete ne prepozna u djetetu matematičara, nego da se to tek dogodi kad dijete dođe u predmetnu nastavu u 5. razred. Jel bi to bilo žalostno? Uh-huh. Bi. Zato i ova edukacija, da, da se oni nauče da znaju to prepoznati. Mm-hmm. Evo, to su ti segmenti koji su nama vrlo važni u obrazovanju, zapravo za cijelu vertikalu. Mm-hmm. A mi smo ponosni, pardon sad, mi smo ponosni što smo ovaj projekt krenuli prvi u Hrvatskoj. Da se zna, Rijeka prvo. Nažalost, nismo još ostvarili onako kako smo zamislili, ali smo započeli. I zaista uvijek takva inicijativa koja je iz potrebe izašla, iz uviđanja onog što zaista je neophodno i što je potrebno, me uvijek veseli, a ja zaista nadam se da ćemo u konačnici, ja se nadam, ostalo nam još nekoliko godina, završiti ono što smo započeli, a ponosni smo što smo prvi, jer definitivno postoji uvijek potreba, ali dosta ili ljudi, ili vrijeme, a mislim kad se dogode komplikacije, onda rješavamo komplikacije. Cilj je upravo raditi na edukaciji i na prevenciji. Uh-huh. Komplikacija. Sad ćemo pogledati, bili smo naravno na vašem zavodu upravo tog dana, u povodu Svjetskog dana glasa, kada su tamo bili i vaši studenti, uh-huh, pa pogledajmo što smo snimili. Uh-huh. Dakle, Svjetski dan glasa. Statistički podaci ukazuju na povećanje broja oboljelih od tumora glasnica i grkljana. Povodom obilježavanja Svjetskog dana glasa, Riječki KBC i Nastavni zavod za javno zdravstvo pokrenuli su preventivnu akciju ranog otkrivanja poremećaja glasa. Moramo ukazati na to da je kvaliteta glasa itekako važna, da je glas itekako važan, ne samo komunikacija, pogotovo naravno kod profesionalaca, i zapravo prikazati zajednici našoj koliko radimo, koliko se trudimo, koliko to sveobuhvatno i na taj način dodatno zapravo ono što bi se reklo objektivno preko pacijenata, preko ovakvih akcija ukazati, obilježiti, proslaviti dan glasa i ukazati ponovo na važnost zdravog glasa. Današnja akcija, koja uključuje seriju dijagnostičkih postupaka ispitivanja glasa i glasnica, na jednom mjestu u Hrvatskoj se provodi po prvi puta. Jasno je da je ovo samo jedan sistematski pregled gdje zapravo želimo i dokazati i pokazati da je cjelokupan status organizma u cijelosti itekako važan i za produkciju i stvaranje glasa i konačno i govora. Promjene u glasu važan su pokazatelj nastanka brojnih bolesti, počevši od upalnih bolesti pa sve do pojave tumora. Današnja je akcija, javnozdravstvena akcija, vrlo sveobuhvatna i ona uključuje mjerenje niza parametara koji nam mogu detektirati one rane promjene u glasu, pogotovo kod osoba koje glas koriste kao svoj alat, kao što su to učitelji, nastavnici, pjevači, novinari itd. Na boju glasa koja se tijekom života mijenja utječu brojni faktori. Korištenje začinske hrane koja svakako nije preporučljiva, alkohol, pušenje, dakle ti nezdravi stilovi života. Osim toga, u kasnijoj dobi može doći do pojave okoštavanja i hrskavica, odnosno koštenih struktura, koji su tako čine u principu naš respiracijski, odnosno fonijatrijski aparat koji u principu proizvodi glas. Današnja akcija bila je namijenjena studentima prve i druge godine Učiteljskog fakulteta u Rijeci, s obzirom da je svijest o važnosti glasa i sluha od neizmjerne važnosti za buduće učitelje i odgajatelje. Da li dijete dobro govori, gdje mu nešto ne ide, je li ono dobro čuje,
da li me svaki put čuje ili me ne čuje, da li nešto preskoče. Znači, to su stvari u odgajateljskoj funkciji i zanimanju vrlo važne. U akciju se uključilo 111 studenata koji su naučili da su žvakanje i pjevanje neke od najkorisnijih metoda otkrivanja i prevencije poremećaja glasa. Ja preporučam svim mamama, tatama, bakama, djedovima, braći, sestri, samo puno pjevajte sa djecom i mnogi problemi kroz pjevanje nestaju. Automatizira se disanje, automatizira se izgovor glasova, sve dobiva jednu ponovo pravu funkciju koju treba kod djeteta dobiti. U javno-zdravstvenu akciju planira se uključiti i šire građanstvo. Super. Evo, vidjeli smo dakle kako je to izgledalo na Svjetskom danu glasa, na obilježavanju. Sada bih se voljela nadovezati na ovo što je profesor rekao u prilogu. Pjevajte sa svojom djecom što je više moguće uvijek i svugdje. Osim što se preporučuje roditeljima da pjevaju sa svojom djecom, odgajateljima i profesorima također da pjevaju, potrebno je da i plešu. Jako dobro. Jako dobro. Zašto? I sad objasnite mi zašto. Nije to samo stvar fizičke aktivnosti ili opet zabave o kojoj sam pričala kada smo pričali i o pjevanju? Pa, čim je uključen neki pokret, djetetu će biti zanimljivije. I on će se osredotočiti ili na pokret koji će mu biti jako važan kako izgleda. Da li je stavio ruku precizno, da li je stavio nogu precizno, kako on izgleda. Ja? Ali uz to on i dalje pjeva. Znači, on se dalje bavi pjevanjem, ali fizička aktivnost mu je jako bitna. I vježbaju držanje. Tako je, vježba držanje koji stav, stup disanja, udahni pa idemo na lijevu stranu, izdahni, udahni pa idemo na desnu stranu. Znači, uvijek mora biti disanje uska veza uz događaj pjevanja i plesne kretnje. Jer je zapravo disanje, udah je jedna fraza pjevačka koja će uslijediti ili ja udahnem, pa ide moja govorna fraza. Znači, uvijek je taj sistem udah, izdah i fraza na frazu, fraza na frazu. Zanimljivo je bilo kad ste mi rekli da zapravo se pjevalo i u aristokratskim i u pučkim školama. Tako zapravo je. Pjevalo se uvijek. Onda ste mi naveli i Franju Kuhača, oca muzikologije, koji je još 1885. godine napisao da pjevanje izoštrava sluh i ispravlja krivi izgovor. Otklanja čak i mucanje. Tako je. Pazite koje godine. Pazite koje godine je on kao otac hrvatske muzikologije koji je pod terenu sakupljao pjesme narodne koje bi bile primijenjeni djeci da se koriste u školi. Dakle, kroz sve modele, rekao bih sa kakvim obrazovanjem su oni tada bili, sa jednom vrlo skromnim obrazovanjem, a pogledajte kad iščitamo njihove zapise, jel, iz tih godina, kako su znali što je nešto dobro i ispravno za pojedino dijete. Kako se danas mladi izražavaju kada imate obrane seminarskih radova ili slično, javni nastup studenata? Pa njima. Koji su dojmovi? Jesmo li već vidimo li već posljedice tog zanemarivanja, pjevanja i plesa? Sad nam se dogodilo, pjevanje je zanemareno, pazite iz kojeg razloga. Nastava glazbene kulture odvija se jedan sat tjedno. Računajmo to do šestog razreda. U sedmom i osmom razredu kreće mutacija, znači muški odustaje od bilo kakvog pjevanja. Jer ružno zvučimo, pa ne možemo pjevati, jel, još malo više odglumataju tu dubinu da dobiju taj muški glas, tome se veseli. Djevojčice se isto srame što bi sad one pjevale. Ja? I tako da vam je, dakle, sedmi i osmi razred je nepjevački. Kad bi baš glasnice u mutaciji trebale raditi aktivnije od napada razvoja, dakle, cijelog organizma, jel? One zapravo statiraju i kržljaju. Dakle, hormoni luduju, a glasnice ne rade ništa osim govorno. Kad bi one trebale i dalje biti aktivne. Onda vam dolazi srednja škola, znači to je povijest glazbe, odnosno glazbena umjetnost za djecu koje upišu u gimnaziju, za djeca koju upišu strukovne škole, ništa. Glazbe nema. I onda vam se dogodi, dakle, da dijete je prošli put pjevalo u šestom razredu osnovne škole i sad je došlo na učiteljski studij i ono sad se čudi da mora pjevati na prvoj godini. Jer nije pjevao godinama. Druga stvar, u svim tim situacijama što se tiče i govora i pjevanja,
dogodila nam se i COVID situacija, niti se govorilo, niti se pjevalo, niti se družilo, i to je jedan spektar koji je isto te studente zakinuo, gdje su oni isto i govorno ostali malo pogubljeni, komunikacije nije bilo, sve je bilo zakinuto. Ali sad ih treba zapravo vratiti i opet ih staviti u centar. Evo, to je poruka kreatorima, dakle, odgojno-obrazovnih politika. Tako je, da. Tako je. Evo, docentice, vi ste prepoznali, dakle, sve ovo o čemu profesor govori. Vi ćete to promovirati i putem svoje struke i strukovnih udruženja. Tako je, apsolutno da. Ono što mi se sviđa što je profesor rekao, automatizam. Kod funkcionalnih disfonija zapravo je problem kada moramo iskorijeniti loše navike koje su uglavnom nastale kao copy-paste od roditelja ili sredine od kojih mi zapravo kao djeca učimo. Isto kao što nas nitko nije naučio kako da hodamo, nitko nas nije pravilno educirao ni kako da pravilno govorimo i izgovorimo. I to smatramo jednim automatizmom. Kao što sam prethodno rekla, nastaju na neki kompenzatorni mehanizmi i nakon toga imamo jedan problem. Cilj je zapravo terapije logopedske kod tih funkcionalnih disfonija koje znači nemamo organsku leziju, nekakvu naglasnicu ili području grkljana, upravo iskorijeniti taj automatizam, obrazac koji nije dobar, nije adekvatan i zamijeniti ga znači sa onim pravilnim govorom, pravilnim disanjem, pravilnim izdisanjem koji mora postati automatizam. I često meni pacijenti kažu, joj doktorice, ja se silno trudim, ali znate, dobro, idem mjesec dana, nakon 3 mjeseca zaboravim i opet se vratim na one stare navike. Znači, pričamo opet o navikama. Ono što je jako važno je da izuzetno pacijent bude motiviran, da uoči koji je zapravo problem i koliko je potrebno truda puno uložiti da bi se loš obrazac zamijenio sa dobrim koji mora postati automatizam. To zaista ne ide preko noći. Treba zaista se angažirati i tu sam primijetila da pogotovo profesionalci prve kategorije koji zaista profesija im je isključivo vezana uz govor, pjevači, voditelji i tako dalje, oni su visoko motivirani, shvaćaju koliko je kako to važno i zaista su uporni u tome da zamijene sve te svoje obrazce. Kod nekih drugih zaista moram primijetiti manje, ali to nije na nama da sudimo. Na nama da ponudimo najbolje, da educiramo svakoga i da mu ukažemo na to da su ti njihovi motivi itekako važni i rad na sebi. Puno je lakše, ja sam čak moram reći kao fonijatar sretnija, ukoliko vidim nekakvu organsku leziju, benignu pogotovo, polip, nekakav nodulić ili tome slično. Zašto? Znam kad to operiram, tako je, kiruški odstranim, pacijent će imati lijepu boju glasa, puno bolju nego prije operacije. No, međutim, pacijenta apsolutno upozoravam zašto je nastala promjena. To je nastalo kao posljedica zlouporabe ili loše uporabe glasa. Zbog toga, kažem, podržavamo naravno ovakav način i takako edukacije od najranije dobe, a pogotovo poslije, naravno, kroz školovanje. Imamo tu još jedan problem. Problem je današnje ishrane upravo kod male djece. Od kad su postali mikseri hit, Ne žvači. Oni jedu samo miksano. Da. Djeca ne žvaču. Da. Znači, oni i kad govore, dakle, ta usta, ta vilica, muskulatura uopće ne radi. Dobro jutro. I nema pomaka. Dobro jutro. Znači, nema uopće dobro jutro da je taj pogon da to radi. Jer se samo to pije na slamicu, na čašicu, dakle, nema žvakanja, nema konkretne hrane da svi se to sve razvija. Toga nema. I to je jedan od problema na putu koji se javlja. Točno. I nekad smo imali u mojoj ambulanti skoro 40 do 50% pacijenata koji imaju LPR, laringofaringalni refluks, to nikako nije gastroezofagalni refluksna bolest. No, međutim, dob se spustila. Tako da, i definitivno što kažete, ne samo žvakanje i aktivacija muskulature, jer kad pričamo o govoru, znači imamo generator, to su nam pluća, imamo zatim područje glasnica, onda je nakon toga imamo artikulatore i rezonantne šupljine. Tako, znači sve je to jedan vrlo sklop složeni, a mi uksalno mislimo nešto su glasnice. Tako da zapravo prehrana koja je itekako bitna, način sjedalački života, to nam se dogodilo u koroni, znači svi smo bili za našim PC-om, računalima, imali smo jedan prisjed
prisilan položaj, znači koji nije stav da je zapravo postura vertikalna, da imamo urednu poziciju koja će i tekako također utjecati na regurgitaciju sadržaja iz želuca u jednjak, a poslije u grkljan. Tako da smo svjedoci, pogotovo i ovo ambulante, da sve više djece imam sa LPR-om, znači povratnom kiselinom u područje grkljana, sa nekakvim neuropatijama u području grkljana. Tako da ta dob se zaista spušta, a u tom periodu zaista nismo prema farmakoterapiji, ne dajemo terapiju kao što dajemo kod odraslih medikamentozno, već opet savjetujemo roditelje koliko je važno pravilno se hraniti, koliko je pravilno žvakati. Ali to žvakati, ono, poluležeći se jede. Da, da. Jel? Malo u foteljici, malo nastanjeno, poni malo smoki, malo nešto. Da. I u COVID-u smo imali naravno maske, hvala Bogu, evo sad su se ukinule 11.5. Maske su bile također s jedne strane apsolutno i što se tiče zaštite od COVID-a na prvom mjestu linije obrane, ali pak s druge strane morali smo povećati glasnoću, intenzitet glasa za 10-15%, pogotovo kod profesionalaca sad koji su znači, u obrazovanju ili također i kod nas koji smo u zdravstvenom sustavu 8 sati rada pod maskom gdje morate intenzitet, znači zahtjeva dodatni napor vokalnog sustava. Da, naš se čuje vokalnog sustava je zaista doveo do toga da smo imali porast znači promuklosti vokalnog zamora, ne samo kod govornih profesionalaca, već općenito u populaciji. U Svjetski dan glasa održan je jedan međunarodni skup. Tamo smo ponovno mogli vidjeti, eto, nakon to COVID pauze, kada smo se svi čuvali, a posebno čuvali ugrožene skupine pacijenata, a to su sigurno i laringektomirani. Mogli smo ponovno čuti njihov zbor. Pa ja sad predlažem da poslušamo jednu snimku koju smo izdvojili iz naše arhive, dakle iz travnja. Video smo pustili u emisiji zapravo ne samo kako bi se divili ovim ljudima što bez obzira na svoje poteškoće pjevaju, nego da naglasimo da je i u njihovom slučaju pjevanje rehabilitacija. Da, u psihičkom smislu pogotovo. Pacijenti kod kojih je učinjena totalna laringektomija zaista zahtijevaju i naravno i pomoć struke, operatera, ali u onom smislu i rehabilitacije i uvijek naglašavam resocijalizacije. Gledala sam nedavno jedan prilog jedne gospođe koja je preboljela 4 karcinome i kaže da je najteže pao suočiti se s karcinomom grkljana, a pogotovo nakon operacije. Jer mi smo društvena bića i zaista kao nikad možda u periodu pandemije COVID-19 smo shvatili koliko nam je važna komunikacija, govor, koliko je zapravo u socijalnom aspektu i psihičkom aspektu itekako važno. Zato pacijenti prije operacije je dobro da su upoznati sa mogućnošću rehabilitacije nakon totalne laringektomije. I od same prve operacije koja je napravljena naš profesora Bilrota u Beču, pa do dan danas uvijek razmišljamo o pravilnoj i najboljoj rehabilitaciji, najboljoj resocijalizaciji. Danas se u Kliničkom bolničkom centru Rijeka, na klinici za otorinolaringologiju, uglavnom radimo ovakav vid rehabilitacija, to je ugradnja govorne proteze, kada se odmah po zahvatu totalne laringektomije postavi proteza u jednu fistulicu i na taj način pacijent vrlo brzo nakon operacijskog zahvata može usvojiti zajedno uz pomoć logopeda, govor, a naravno pjevanje, nazovimo to jedna kruna, gdje osim toga što naravno i takako smatramo da je to dobra rehabilitacija, ali i učlanjenjem u klubu laringektomiranih osoba koje djeluje pri Lizi za boru protiv raka Primorske goranske županije, oni se skupljaju, razmjenjuju iskustva i zaista vide da postoje i drugi koji imaju slični problem, koji su taj problem preboljeli na način da su dalje resocijalizirani, nastavili su raditi dalje i vratili se na svoje radno mjesto. Jedna meni draga priča jednog pacijenta koji je rekao, znate, doktorice,
ja sada ponovo čitam priča svojoj unučici prije spavanja. To je ono što je medicina i što treba imati za cilj. Jasno nama kao operaterima da je cilj odstraniti malignu bolest, jel tako, produžiti naravno život, preživljenje koje je itekako bitno. Zato uvijek naglašavamo kod onih rano dokazanih malignih bolesti u stadijima 1 i 2 značajno veće preživljenje, za razliku ovih uznapredovalih kad moramo odstraniti u potpunosti grkan. Zato su ove akcije, zato su ovi dani obilježavanja, da kažemo pacijentima da dođu, da nam se jave u toj ranoj fazi kad možemo puno učiniti. No, međutim, također i u ovim segmentima kad imamo uznapredovalu bolest, kada moramo odstraniti cijeli organ, postoji mogućnosti rehabilitacije. A za naše pacijente, kažem, ne samo da je to kruna nekako govorne rehabilitacije pacijenata koji nemaju organ za govor, to je zaista jedan aspekt, ja bih rekla, i slavljenja i pobjede nad tim jednim deficitom, nedostatkom u kojem oni zaista, družeći se zajedno i zajedno mi sa njima, zapravo ukazujemo na to koliko je bitna resocijalizacija. Mm-hmm. Tako da im se zahvaljujem se njihovom trudu. Znate, oni su zaista u kontinuitetu, ovo je naši klub koji djeluje od 2004. godine. Mm-hmm. Znači, treba zaista, ja kažem, jedno je pojaviti se, ali trajati, to je malo teže i mi smo zaista rastemo s njima i ja se nadam da i oni vide koliko mi pokušavamo u tom dijelu biti što bliže njima. Uh-huh. Možda je ovo trenutak da pozdravimo i profesora Tička. Primarius Tičac je zaista jedna osebujna osoba koja je zaista, zahvaljujući njemu i takvim ljudima koji se usude u nekom datom trenutku napraviti novitet, znajući da ćeš se morati suočiti sa komplikacijama, ali primarni cilj je pomoći pacijentu, uspostaviti ono što je najvažnije, rehabilitaciju, i zaista kao njegov učenik i kolega i nada sve prijatelj, uvijek smatram da ono što je važno naučiti tehničke operativne tehnike u kojima ćeš ti napraviti. No, međutim, to što smo on imali zadovoljstvo učeći od njega, taj odnos sa pacijentima vidjeti, to je ono što je zaista rijetko. Ta toplina, otvorenost koja treba biti na odnosu pacijent-liječnik, ustanove druge, fakulteti, mi fonijatrija itekako. I zaista smo imali veliko zadovoljstvo da smo na 31. međunarodnom simpoziju koju smo imali u veljači povodom Svetog Blaža odalimo javnu počast, a iako kao naš prijatelj on zna da naše pozdrave i ljubav ima svakodnevno, a i ovi pacijenti koji ste sada danas vidjeli, koji su u ovom prilogu, to su pacijenti koji je mahom operirao primarius Tičac. Sada ćemo pogledati prilog sa međunarodnog skupa u kampusu iz kojeg sam izdvojila dakle ovaj nastup zbora, pa čujemo koje su poruke sa tog međunarodnog skupa koji je također organizirao vaš zavod. Prvi put uživo treći međunarodni znanstveno-stručni simpozij okupio je stručnjake koji su na riječkom kampusu govorili o poremećajima glasa, karcinomu grkljana, lezijama glasnica te vokalnoj higijeni. Cijela tema simpozija je da se govori o prevenciji poremećaja glasa, pogotovo u ranjim skupinama, u posebnim skupinama kao što su vokalni profesionalci, te o samim poremećajima glasa. Jedna od tema bila je edukacija profesionalaca. Oko 10% pjevača, nastavnika, spikera i voditelja tijekom karijere zadobije oštećenja glasa. Značajna skupina ljudi koja uključuje ovoga korištenje svog glasa za vrijeme obavljanja poslova i značajnih funkcionalnih i organskih oštećenja godinama može doći do njih, a dobrom preventivom primjena pravila vokalne edukacije i higijene puno toga je moguće izbjeći. Simpozij organiziran povodom Svjetskog dana glasa, koji se obilježava 16. travnja. Zaista radimo na ranoj identifikaciji, radnoj edukaciji govornih poteškoća, glasovnih poteškoća, a ovo je zapravo jedan skup kada zapravo govorimo o važnosti čuvanju glasa, ukazivanju na što je to zdrav glas, kako ga sačuvati. A dobar glas može se vrlo jednostavno očuvati. Uzimanje, rehidracija, dovoljno tekućine, kvalitetna ishrana, dovoljno sna naravno, i brinuti se itekako o cjelokupnom zdravlju, na taj način brinemo i o kvaliteti zdravog glasa. Iznimno je važna prevencija i rano otkrivanje poremećaja glasa. Stalno naglašavamo važnost prvih simptoma i koji nikako ne smijemo ih umanjiti, a to su, ukoliko traje promuklost duže od 2-3 tjedna, tada sigurno se treba obratiti svom liječniku, u konačnici otorinolaringologu i fonijatru. Na simpoziju su nastupili članovi zbora kluba laringektomiranih osoba Primorsko-goranske županije Novi glas.
Evo, vidjeli smo kako je to bilo na kampusu na Trsatu. Evo, polako smo stigli do kraja naše emisije. Htjeli ste nešto dodati vezano za prilog? Zapravo je tu jedna zanimljivost. Vi ste suorganizator, ja sam tako rekla organizator. Je. Treći međunarodni simpozij, da, zaista uživo. Ne imali smo, znači, godine COVID-a, pa smo to radili hibridno. Zajedno smo organizatori sa logopedskim studijem Sveučilišta u Rijeci i Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetom u Zagrebu. Zaista mislim da je to jedna jako lijepa suradnja i potičemo opet naše studente da studenti i mi kao njihovi i voditelji kolegija i njihovi učitelji, odnosno profesori, shvaćamo da nema takmičarskog duha, zaista uvažavanje struke i drugih fakulteta i zajedna organizacija i suradnja za obilježavanje itekako je uvijek dobro došla. Tako da silno smo zadovoljni to jednoj dobroj suradnji, naravno sa edukacijskom, kao što sam rekla, rehabilitacijskim fakultetom iz Zagreba, a logopedski studij zaista s ovime dokazuje da itekako ima u budućnosti dobru perspektivu. Sretni smo i zadovoljni što će uskoro izići naši prvi studenti i mi ih viđamo i u našem zavodu, a i nove generacije itekako s radošću ih dočekujemo. I osim što smo klinički bolnički centar koji itekako ima svoju javnu ulogu pružanja zdravstvene potrebe, usluge, također ima i potrebu sa edukacijom, transferom znanja i ono što je vrlo važno studentima ukazivati na edukaciju konstantnu i razumijevanje i podršku svih ustanova zajedno. Ja ću se nadvezati na vas. Naime, Rehabilitacijsko-edukacijski fakultet iz Zagreba ste i vi profesore pozvali također kod sebe na svoj učiteljski fakultet. Tako je, bili su nam gosti. I vi vidite tu potrebu za... Sekcija glas, logomotiva. Odlični su bili. Nastavit ćete također i vi tu suradnju. Naime, obavezno. Za sam kraj emisije, poruka možda najprije vaša. Da, ja kažem, zaista kad čovjek radi posao koji voli, onda ništa nije teško, no međutim uvijek kažem da posebno ističem pacijente koji su laringektomirani i moja posljedna poruka, evo zadnja moto koju će reći, a to je zajednica od zajednice, Hrvatske zajednice laringektomiranih osoba, zajedno smo glasniji. To mi se sviđa, taj moto i zaista i okuplja i širok dijapazon i ne samo struka, već ono što je vrlo važno, liječnika, pacijenata i svih onih koji se brinu o pacijentima u onom najtežem stadiju, to su laringektomirani pacijenti i slaveći zapravo taj slogan, ukazujemo koliko je važno da preveniramo upravo najteže oboljenja. Mm-hmm. Profesore? Pa, za reći za kraj, voda obavezna, odmah ujutro. Nakon buđenja prvo čaša vode. I nakon buđenje, toga zapjevati. I onda odmah pjesma. Pit i kantat. I to je život. Hvala. Evo, sad ćete na samom kraju, ja ću moliti našu režiju da kratko prije odjevne špice pusti jedan glazbeni spot. Iz tog glazbenog spota vidit ćete da profesor Đekić, osim što je aktivist i promotor zdravlja glasa, da on i vrlo lijepo pjeva. Hvala vam na gostovanju i nadam se da se ponovno vidim u našem studiju. Hvala Sandi. Hvala puno. Hvala vam. Va kuću staru smo dohajali okoli stola se poslagali, ni bilo tesno, se ikarali, ali voleli i sištimali. Došal sam doma, kofer ispustil, ali niš već nije. Kod čak san pusti, ni već ni diha, od sena i kuša. Sve je sad prazno i prazna mi duša. Ti me razumi, prijatelju, kad ne dojdem tako često, baš za materinim stolom. Već ne čeka mesto, ti razumi, prijatelju, i kad suza iške Boga, začo si mi najdraži, tu već mi ni.
šal sam doma. Koferi spustim, ali niš već ni. Koča sam pusti, ni već ni diha od sena i kuša. Se je sad prazno i prazna mi duša. Ti me razumi, prijatelju, kad ne dojdem tako često, a za materinim stolom već ne čeka meso. Ti razumi, prijatelju, i kad suza kiške Boga, začo si mi najdraži, tu već i nikoga. Razumi me, prijatelju, i kad oko suzu skrije, a šo si mi najdraži, tu već mi nikoga. Až na materinim stolom već ne čeka mesto. Ti razumi, prijatelju, i kad suza kiške Boga, začo si mi najdraži, tu već mi nikoga.